close till I get up. Time is barely on our side. Bitka kod Sigeta i junaštvo Nikole Šubića, Zrinskog bitka kod Sigeta, koja se odigrala 1566 godine, jedna je od najslavnijih epizoda hrvatske povijesti, a Nikola Šubić Zrinski simbol je hrabrosti i odanosti domovini. Ovaj sukob između Osmanskog carstva, predvođenog sultanom Sulejmanom Veličanstvenim, i branitelja utvrde Siget pod Zrinskim, pokazao je nevjerojatnu izdržljivost i odlučnost u borbi za očuvanje hrvatskih i europskih granica. Kontekst bitke sultan Sulejman odlučio je 1566 povesti još jedan pohod na Beč, kako bi dodatno proširio osmansku moć. Na tom putu ključna prepreka bila je mala utvrda Siget, smještena na granici Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva. Iako su osmanske snage brojale više od 100.000 vojnika, garnizon Sigeta imao je tek 2300 branitelja, većinom Hrvata, Mađara i Nijemaca. Hrabrost Nikole Šubića Zrinskog, Nikola Šubić Zrinski, ban Hrvatske i iskusni vojskovođa, znao je da ne može pobijediti brojčano nadmoćnog neprijatelja. Unatoč tome, odlučio je obraniti Siget do posljednjeg čovjeka, svjestan da bi zadržavanjem Osmanlija mogao spasiti Beč i ostatak Europe. Pod njegovim vodstvom branitelji su pružali herojski otpor više od mjesec dana, odbijajući brojne napade i nanoseći teške gubitke neprijatelju. Posljednji napad, kada je postalo jasno da daljnja obrana nije moguća, Zrinski je odlučio krenuti u posljednji, samoubilački juriš. Sa šačicom preostalih vojnika, naoružan mačem i čeličnom voljom, izašao je iz utvrde i suočio se s osmanskom vojskom. Poginuo je u tom jurišu, ali njegova žrtva ostavila je neizbrisiv trag u povijesti. Značaj bitke, iako su Osmanlije osvojile Siget, njihova je vojska pretrpjela velike gubitke, a Sulejman Veličanstveni preminuo je tijekom opsade. Bitka kod Sigeta zaustavila je osmansko napredovanje prema Beču, te se često spominje kao jedna od ključnih točaka obrane Europe od Osmanskog carstva. Nikola Šubić Zrinski ostao je simbol hrabrosti, domoljublja i nesebične žrtve. Njegova borba slavila se u pjesništvu i umjetnosti, a njegov duh inspirira generacije Hrvata i svih onih koji cijene slobodu i čast. Navik on živi, ki zgine pošteno. Riječi koje najbolje sažimaju Zrinskijev život i smrt.